Ministarstvo regionalnog razvoja i Fonda Europske unije objavilo je novi indikativni plan objave poziva za program konkurentnosti i kohezije 21-27 za 2026. godinu. U novom indikativnom planu nalazi se ukupno 42 poziva s više od 1,1 milijarde eura bespovratnih sredstava na raspolaganju. U plan objave prebačeno je 15 poziva iz 25. godine koji su se trebali otvoriti do kraja ove godine, ali su sada prebačeni za 2026. Poduzetnicima će biti zanimljivo jedno 14-15 natječaja, namijenjeno znači MSP-ovima, poduzećima svih veličina, raspoređeni kroz 3 ključna prioriteta PKK, jačanje gospodarstva, ulaganje u istraživanje inovacije, te potporne mjere energetske učinkovitosti i održive mobilnosti. Ukupan iznos bespovratnih sredstava namijenjenih poduzetnicima doseže oko 125 milijuna eura, što 2026. godinu čini izuzetno važnom za sve koji planiraju ulaganja i projekte. Prvi natječaji očekuju se već u prvoj polovici siječnja, stoga je sad pravo vrijeme za pripremu projektnih prijedloga i dokumentacije. Uskoro donosimo i pregled najavljenih poziva u okviru integriranog teritorijalnog programa za 2026. godinu.